Isplati se. Uložiš ti trud u ovakav hram, pa makar i jednom u godinu u njega došao. Budite uvjereni i kad niste ovdje, da će nas ovaj hram zastupati. Pred Bogom, na ovom prostoru. I ovaj prostor čuvati. Odlikujemo gospodina Savu Kovačevića.
Kovačevića iz Banja Luke, Bosanski Dolja, Kerensko Pokvarno. Proglašavamo gospodina Milanka Mišu Divjaka iz Toronta, Bosanski Doljani, dobrotvora hrama Svete Trojice u Bosanskim Doljani. Toronto je pet građa, Bosanski Doljani. Ima neko da podigne? Možda najte se ponesi. E, da. Odlikujemo gospodina Dušana Bilipovića iz Prijedora Bosanski Doljani na Kerenskom pokladu. Odlikujemo gospođu Snježanu Krivokuću iz Toronta, Bosanski Doljani, Arkevijsko pokla. To je sestra Miše Dinja. To je sestra Miše. Odlikujemo gospođu Ranku Latvinović iz Banja Luke, Arkevijsko pokla. Odlikujemo gospođicu Zoru Biliković iz Banja Luke, Arkevijsko pokla. Odlikujemo gospodina Milu Prošića iz Prijedora Bosanskih Doljana i Arhijerejskog pokladnika. Odlikujemo gospodina Zdravka Prošića iz Prijedora Bosanskih Doljana i Arhijerejskog pokladnika. Odlikujemo gospodina Boru Divjaka iz Banja Luke, Bosanski Doljani, Arhijerejsko pokla. Odlikujemo gospodina Rajka Gunjaka iz Prijedora, Arhijerejsko pokla. Hvala ti. Hvala ti. Oh.